أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرامى Samo da govorim na pitanje, u zadnjih nekoliko dana u Sarajevu se pojavio arapski iscijeditelj. Liječi bioenergijom. Prvo, liječenje bioenergijom je predmet o kome šerijatski autoriteti nisu dali definitivno jasan stav. Po pravilima šerijata, ako se izbace stvari koje je zabranjeno, to bilo dozvoljeno. Po pravilima. No, međutim, Allahu alem, znači, brane ono što se zove reiki, ili kako se već zove onaj čisto budistički, istočnjački onaj način liječenja i tako dalje, gdje se mrnaju one nerazumne fraze. U svakom slučaju, liječenje Mekija, Turabija ima u sebi Belaja. Prvo, što Mekija Turabi kaže da prima energiju sa pet planeta. On kaže, ja primam energiju sa pet planeta. Prvo, ko te obavijestio da primaš energiju sa pet planeta? Ako kažeš melek, rekao si neistinu, jer melek ne dolaze nikome osim poslanicima. Ako kažeš džini i šeitani, tada si dokazao protiv sebe, džinima i šeitanima se ne smije raditi. Ako kažeš da to pretpostavljaš, kažemo pretpostavka je tu ništavna, ne može se pretpostavku uzeti u puno manjim stvarima, da može u takvim. Na osnovu čega tvrdiš da, reci mi, kako znaš da ti dolazi energija sa pet planeta, nije sa sedam? Ništa drugo ne govoriti. Objasni. Od stvar na koju ne smije dati odgovor, neće vam dati i ne smije što god da kaže pogriješio. Jel u redu? Jer ima pitanja, kako god da odgovoriš, pogriješio si. Znači, to je jedno. Druga stvar, on, kada mu žena dođe, on prvo što radi, ruke zavlači ispod odjeće i, znači, dira u njene grudi. I onda je liječi, na takav način. S druge strane, ljudi mu donose slike i on liječi preko slika. Dobro, ako možeš preko slike riješiti koji je tamo udaljen 1000 km, što ne liječiš i ovu ženu sa pola metra? Jel u redu? Jel tako? Ili što nije bar preko odjeće, u najmanju ruku, da budemo liberalni, znači da idemo do one najniže granice, iako nije ispravno, preko odjeće, ne, nego zavuče, znači ruke, i to je. To je druga stvar. Treća stvar, njega žene koje liječi grleda. Dođe žena, zagrli ga, ja mogu sad da si ti stajao i žena ti skočila oko vrata. Jel u redu? Iz emotivno, ti nju izliječio, mogu, hajde, pretpostaviti nekako, pod razno da stavim, jel u redu? No, međutim, da ti nju prigrliš obje ručke, to je fisk, to je fuđur. To više nije rukovanje, da kažem, pa hajde rukovanje, pa ako nije, to je grljenje, to je ulema. Znači, ja kategorički kažu, to je haram, to je fisk, to je zabranjeno. I to čovjek čini. I čitao sam, znači, o njemu stvari na internetu koje su, po meni, krajnje sporne, ali ih ne smijem govoriti jer internet nije validan za izvor podataka. Pa ne smijem da čovjek učini nepravdu, ne smijem to govoriti. Ali ono što sam vidio, ovo sam vidio svojim očima, bilo da su slike uslikane, poslane na njegovoj stranici, ili da je, znači, video klipovi koji govore da čovjek, znači, pri svome liječenju ima belaja. Ima belaja, znači, i ne treba mu ići i ne treba se kod njega liječiti, da ne bi, pazite, mi ne kažemo da on nekoga neće izliječiti, međutim, ne mora značiti da svako ko bude izliječen liječka, da je to, ta vrsta liječenja dozvoljena. Ne, nego znači, to je zabranjena vrsta liječenja, i stoga, znači, treba, znači, bježati od toga i treba se toga čuvati. Allah, te Allah, Muhammed, Allah, Muhammed.